Priprema automobila za proljeće i ljeto. Nakon zimskih mjeseci automobil treba pregledati i pripremiti za vožnju u proljetnim i ljetnim mjesecima. Niske temperature, led, kamenčići, vlaga i sol u zimskom periodu mogu nanijeti oštećenja na vanjske dijelove vozila, koje u proljeće treba popraviti kako bi se izbjeglo njihovo kasnije povećavanje, a time i veći troškovi popravka vozila. Vanjskim i unutarnjim pranjem automobila odstranit će se sol i nakupljene nečistoće, čime će se spriječiti pojava korozije. Prikladne i ispravne gume iznimno su važne za sigurnu vožnju, pa u proljetnom periodu svakako treba koristiti ljetne gume na automobilu, jer omogućavaju bolje prijanjanje na kolnik, kraći put kočenja, a efikasnije su i u potrošnji goriva. Prilikom zamjene zimskih guma i stavljanja ljetnih preporuča se kontrola ispravnosti geometrije kotača, jer utječe na vozna svojstva automobila. Metlice brisača treba pregledati i po potrebi zamijeniti. U proljetnim mjesecima zbog više padalina, a u ljetnim danima zbog povećanog broja insekata treba voditi računa o dovoljnoj razini tekućine za pranje stakla kako bi osigurali optimalnu vidljivost. Preporučuje se koristiti ljetnu tekućinu jer je pogodnija za bolje čišćenje i odmašćivanje vjetrobranskog stakla od masnoće s kolnika ili otklanjanja insekata s vjetrobranskog stakla. Prije odlaska na duži put preporuka je provesti standardne kontrole na vozilu, što uključuje provjeru razine ulja u motoru, tekućine za stakla, rashladne tekućine, tlaka u gumama, uključujući i tlak u rezervnoj gumi, sadržaj obavezne opreme u vozilu, kontrolu ispravnosti svjetala i druge radnje koje vozačima preporučuje korisnički priručnik vozila. Stručnjacima je najbolje prepustiti pregled i održavanje automobila, kao što su održavanje pogonskog motora i prijenosnika, elektrike i elektronike vozila, ovjesa, upravljača, kočnica, rashladnog klima uređaja, stanja karoserije i ostalih ključnih dijelova vozila. U svako doba u vozilu na dohvat ruke treba imati obaveznu opremu vozila, kutiju prve pomoći, sigurnosni trokut, rezervne žaruljice, reflektirajući prsluk te rezervni kotač ili pribor za popravak gume.